Poljske. Pridružit će nam se izbornik Dalić bez brige. S nama je danas po općem konsenzusu naš najbolji igrač na utakmici protiv Portugala, Mateo Kovačić, voditelj. Hvala ti Ivana na dolasku. Možemo krenuti odmah na vaša pitanja. Mislim da smo se dobro pripremili za to. Bilo je tu dobrih stvari, naravno rezultat nije bio pozitivan, ali bilo je dobrih stvari, bilo je naravno i stvari koje se mogu poboljšati. Tako da sve u svemu, osim rezultata, dosta pozitivno i sigurno da će biti iz utakmice još bolje iz treninga u trening, tako da ne treba odustajati od toga, nego samo poboljšavati i analizirati stvari i možda biti bolji. Više lakih protivnika i lake utakmice, tako da teška utakmica pod jedne čvrste momčadi koja je dobila Škote u Škotskoj, što nikad nije lako, ali pošto je govorimo, fokusirani smo na sebe, na našu igru i pokušati prenijeti dobre stvari koje smo napravili u Portugalu i poboljšati stvari koje nisu dobre. Tako da teška utakmica kao i svaka i spremni smo da pokažemo naše pravilice. Znam da sam igrač utakmice, a uvijek gledam kako je momčad igrala i mislim da možemo izvući dosta dobrih stvari iz ove naše utakmice. Što se tiče mene, dobro se osjećam, fizički u dobrom stanju. Mislim da napredujem iz tjedna u tjedan, pogotovo kod naravno jedan od mene najboljeg trenera na svijetu, tako da navikavam se i svaki tjedan mi je bolje i upijam nove stvari, tako da osjećam se dobro i uvijek. Utakmice se igraju da se dobivaju i nismo imali pozitivnih rezultata u zadnje vrijeme, ali bilo je perioda i zadnjih 5-6 godina gdje nije bilo dobro, pa na kraju se to preokrene, tako da sigurno da moramo gledati prema pobjedi i sutra je prilika da to promijenimo. Naravno da nas to smeta, zato što dolazimo iz kluba gdje se pobjeđuje i igračima koji vole pobjeđivati, navikli smo pobjeđivati za Hrvatsku, tako da sutra je nova prilika i daćemo sve od sebe da uzmemo 3 bodova. Ja se nadam zato što dolazimo na prekrasan stadion, gdje uvijek u Osijeku odlična atmosfera. Zadnji put nismo pružili navijačima pobjedu i sigurno da ćemo sutra dati od sebe da se to promijeni. Tako da, sutra nas očekuje velika utakmica kao uvijek za Hrvatsku i spremni smo da odigramo opet na visokom nivou. Pokazao zadnjih 15 godina da je jedan najboljih napadača u povijesti nogometa, a Erling je trenutno po meni najbolji. Sve govori da je on taj i stvarno po statistici je fenomenalan, točno ono što treba Manchester City-u i naravno da je za mene Erling trenutno daleko ispred svih i po meni najbolji napadač svijeta. Vam je najljepši napastnik na svijeće, to pokazuje očišće iz každeg godina, vrijeme co robi, jak štrela bramke i očišće. Dobrih igrača, ja poznam dosta Zelinskog, protiv kojeg sam igrao dok sam igrao Italiju, tako da imaju puno odličnih igrača i dobra ekipa, ali mi smo fokusirani na sebe i da se mi pokažemo u pravom licu da odigramo dobru utakmicu. Protiv Portugala smo izgubili utakmicu i ne možeš biti sretan, zadovoljan kad te izgubiš, naravno, ali razvoj situacije od 0-2 protiv Portugala, njihovom terenu, u vrlo dijelu utakmice vrlo opasno je bilo. Međutim, pokazali smo karakter, stabilnost i vratili smo se u utakmicu i drugi dio bili veći dio bolji protivnik i to mi daje svima nama razlog za optimizam. Učinjeni po Portugalu i pregrališ mi. Ne možemo biti zadovoljeni i pregrališ mi sred meč, ali očivišće je bilo 2-0 do Portugalije, bilo bardzo češko, ali v druge polovi je pokazali. Uvijeti s igračima, ništa nije to puno opasno, ali evo, kažem, danas moramo još neke stvari provjeriti. Uvijek je pritisak, uvijek je želja za pobjedom. Poljska dolazi nakon pobjede u Škotskoj 3-2, puna samopouzdanja, puna motiva. Ali imamo mi jako puno motiva. Mislim da mi zadnje 3 utakmice u Osijeku nismo pobjedili, da nismo uopće ostvarili tu pobjedu. I da pobjedimo i da konačno tu reduciramo navijače sa pobjedom, sa dobrom igrom. I ova bi nama pobjeda, 3 boda bi nama znašla jako puno u daljem radu, jer već za jako brzo se ponovo okupljamo, ponovo su utakmice, dala bi nam jedno samopouzdanje, motiv za dalje i ovo što radimo kvalitetnije, bolje i da imamo samopouzdanje.
pritisak je veliki, koji uvijek, koji svaka utakmica, nastavimo da se što bolje spremimo i da pobjedimo. To je ono što uvijek idemo, na što uvijek težimo. Kažem, osobito sutra, kažem, nismo u sredice, tri dobro Osijeku zadnje, mislim Slovačka, Turska i Austrija. I vrijeme da to probijemo, zaustavimo. I kvalitetnije od Perišća. Ja ga ne vidim, tako da, prema tome, daj Bože što prije nađe klub i da što prije se vrati u onu pravu njegovu formu i to ono što ja želim i sve što radim, dajmo to smjeru. Pitanje ima opasan u fazi napada, sa dva napadača Pjatek i on, mogu biti opasni, mogu stvoriti puno problema. Zelinski organizator igre, tu je ta njihova kvaliteta, kompaktnost, dobro djeluju kao lomčar, čvrsti i bit će teško.